U ovom videu vam želim pokazati kako rastaviti sitnu rižu. Mislim da je ovo model Note 4. Prvo ćemo odvrnuti ova dva šarafa. Koristim ovaj plastični alat za otvaranje. Moram malo više paziti, pošto ovdje već neko otvara ovaj uređaj. Još ti ovdje ovaj bezel plastični, a i deformisano je stražnje kućište. Malo se teže vidi na snimku, ali vidi se. Tako još na par mjesta. Pažljivo, znači, tražim negdje najmekšu, odnosno najslabiju tačku gdje će plastika uspjeti da se, odnosno ovaj alat da se zavuče između bezela, odnosno to je ovaj plastični okvir oko displeja i zadnje kućišta. Jednostavno čim ufati na nekom mjestu, odvoji se i tako kasnije oko cijelog displeja otkačiti sve moguće žabice. Naravno treba jako biti pažljiv. Mogućnosti da se displej ili touch slomi su poprilično velike. I naravno isto tako paziti na flat kabel. Otkačiti. Kad smo skinuli stražnje kućište, sad ćemo da odvrćemo šaraf. Prvo ću da otkačim materiju. I zatim šaraf. Počinjem sa donje strane. Prvo skidam zvučnik. Sljedeći korak je da otkačim koaksijalni kabel. Zatim flat kabel 1. Flat kabel 2.
flat kabel treći. I da skinem ploču. Poklopac se vibracije. Ovdje nedostaje jedan ovakav lim. Kao što vidite. Evo ovdje su tragovi gdje je bio zalemljen. Ovdje je čak dio ploče malo otkinut. Evo i ovdje, znači oko ovog cijelog. Evo i ovdje komad ploče otkinut. Skinem kameru. Evo i ovdje. Sad ću vam ovo pokazati i na mikroskopu. Evo ovdje se vidi otkinut komad ploče, odnosno površinski ovaj sloj. Vidite, znači ovdje je bio zalemljen ovaj lim, ova kap koji je ovdje. Evo vidite kako to izgleda. Ovo je kontakt na ploči na koji je lim zalemljen. I cijelom vanjskom putanjom ovog lima se nalaze ovakvi padovi. Pad u smislu kontakt. Ne pad kao padati. I na to se zalemi ovaj lim. On služi kao neki Faraday kavez da zaštiti komponente od vanjskih interferencija, a isto tako da svoju okolinu zaštiti od svojih interferencija. Kad kažem interferencije, mislim na elektromagnetne talase i slično. Znači, rekli smo da je ovdje oštećena ploča. Evo i ovdje. Dobro, ovdje malo. Da skinem sa druge strane ove limove. I ovdje nedostaje jedna ovakva nožica. Što ovdje imamo? Vibracija, slušalica, neke antene. Aha, ovdje imamo vjerojatno touch screen. Jeste.
Ovdje piše main FPC. To znači da je ovo flat kabel koji nešto povezuje sa glavnom pločom. Ovo je flat kabel od touch screena. I ovo je naravno display. Ovo je bio video kako rastaviti sitnu rižu. Model mislim da je Note 4. Nisam siguran. I kao uvijek pretplatite se na YouTube kanal. Lajkajte video, nemojte lajkati, dislajkajte. Pitanja u komentare na društvenim mrežama. Pa do idućeg videa. Treba vam jedna pločica od hard diska i naravno alat za otvaranje, pa i seranje i slično.